Tvrtkama čije je poslovanje u epidemiji koronavirusa ograničeno ili obustavljeno, Hrvatska gospodarska komora u sklopu svoje digitalne platforme nudi i mogućnost ponude proizvoda te povezivanje s novim partnerima na daljinu. Osobito je to važno tvrtkama na otocima koji su unatoč popuštanju restriktivnih mjera fizički i dalje onemogućene u nekim aktivnostima. Višak slobodnog vremena na prisilnom odmoru u epidemiji mnogi su korisno iskoristili. Poput jednoga Splićanina koji je, zahvaljujući programiranju iz razonode, osmislio i pokrenuo posve besplatnu internetsku stranicu i mobilnu aplikaciju za kupoprodaju proizvoda s domaćih OPG-ova. Znači, evo jednostavno otvorite aplikaciju, izaberete naruči, izaberete vrstu namirnice. Dejan je kronični bolesnik asmatičar, kojemu nije preporučeno izlaziti. Stoga mu je samom nužna bila dostava namirnica, no domaćih proizvoda poput voća, povrća i ribe za naručiti nije bilo, pa je osmislio besplatnu mobilnu aplikaciju namijenjenu isključivo prodaji domaćih proizvoda. Iako je u uporabi od 17. travnja, danas već broji 50-ak OPG-ova, ali nekoliko desetaka drugih korisnika, te na stotine kupaca dnevno. Nisam mislio da će biti ovakvi odaziv, ali eto, prezadovoljni smo i svaki dan sve više registriranih proizvođača. Nešto mora biti besplatno i u ovo vrijeme. Uz to, eto, izišli smo u susret u ovoj situaciji hrvatskom proizvođaču koji, eto, stalo je kompletno gospodarstvo, stalo je sve u Hrvatskoj, pa eto, da izađemo u susret i malim proizvođačima. Među prvim korisnicima je i tvrtka koja se bavi trgovinom ribe. Iskreno da vam kažem, nismo očekivali da će biti toliko ljudi, ali smo spremni za sve narudžbe što se tiče ribe i što se tiče dostave. Riba dođe u Porat, mi objavimo na našim Facebook stranicama i na OPG2Go da je riba došla, ljudi naručuju ribu, mi ribu zaprimimo danas i isporučujemo odmah sutra. Početna zamisao da aplikacija funkcionira na razini cijele Hrvatske, te da uspješno povezuje proizvođače s krajnjim korisnicima kupcima, bez obzira u kojoj se županiji nalazili, u samo 10 dana se je ostvarilo.